Dobro večer, cijenjeni gledatelji. U znak sjećanja na sve poginule i ubijene žrtve Domovinskog rata 24. ožujka je odlukom Hrvatske vlade proglašen danom žalosti u Republici Hrvatskoj. Hrvatskim trobojnicama na pola koplja, komemorativnim skupovima, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odata je počast svim poginulim braniteljima i pogubljenim žrtvama koji su svoje živote dali u obrani domovine Hrvatske. U povodu Dana žalosti izaslanstvo Hrvatskog sabora i vlade položili su vijence na oltar domovine na Medvedgradu. U 15 sati u svim vojarnama minutom šute odana je dužna počast svim poginulim hrvatskim braniteljima. Večeras je u Zagrebačkoj katedrali služena sveta misa koju je predvodio zagrebački nadbiskup kardinal Franjo Kuharić. A u Čapinskoj vojarni Božan Šimović položeni su vijenci i upaljene svijeće. U spomen na sve hrvatske žrtve Domovinskog rata, a posebice na čapinske sinove koji su živote ugradili u slobodu ovoga kraja uz Neretvu, ali i diljem Hrvatske, na zajedničko spomen obilježje ispod Velikoga križa u vojarni Božana Šimovića u Čapini položeno je svijeće i zapaljena svijeća. Na dan žalosti u Republici Hrvatskoj i svugdje gdje živi hrvatski puk učinili su to predstavnici općinskog vijeća i poglavarstva Čapljine, časnici nastavnog središta Hrvatskog vijeća obrane, predstavnici 50. domobranske pukovnije Knez Domagoj, te udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata HVIDRA, roditelja i udovica poginulih branitelja. Na ovaj način poklonilo se onima koji su najbolji putokaz kako se ljubi narod i domovina. Za poginule u Domovinskom ratu danas se moli na misama u svim crkvama na čapinskom području. Bilo je tako i na misiji u vojarni koju je predvodio don Luka Pavlović, generalni vikar Mostarske biskupije, uz koncelebraciju svećenika iz župnih središta Mostara, Širokoga Brijega i Međugorja. Misije je prethodila ispovjed, uobičajena pred blagdan Uskrsa.